Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim kolač s narančama i orasima koji zaista ima poseban okus. Posebno će se dopasti ljubiteljima prozračnih kremastih kolača, a tu je i zaista odličan hrskavi biskvit od oraha. Prvo ćemo izraditi biskvit. Trebamo 6 bjelanjaka koje sam ranije odvojila, pa ću ih miksati najvećom brzinom da postanu čvrsti snijeg. Zatim postupno dodajemo 150 g šećera i svaki put miksamo da smjesa postane sjajna i čvrsta. Ubacit ću i 40 g glatkog brašna, kao i 200 g mljevenih oraha, pa ih nakon toga ručno umiješati s pjenjačom. Protvan od pećnice prekrila sam papirom za pečenje kojeg treba dobro nauljiti. Smjesu za biskvit ću prebaciti u protvan nanijeti do rubova i lijepo zagladiti. Biskvit se peče u pećnici zagrijanoj na 170 stupnjeva 20 minuta. Pečeni biskvit ćemo izvaditi iz pećnice i ostaviti da se ohladi. Za kremu trebamo 6 žumanjaka, 150 g šećera i 1 vanilin šećer, pa ćemo ih pomiješati. Zatim dodajemo 120 g gustina i naribanu koricu jedne naranče. Na kraju ću uliti 150 ml soka od naranče te od ukupno 650 ml mlijeka odvaditi oko 200 ml, odnosno 2 kutlače. Sve treba dobro izmiješati. Ostatak mlijeka stavljamo kuhati na štednjak. Kad mlijeko zakipi, mičemo ga s vatre, pa ću uliti dobivenu smjesu, kratko promiješati pjenjačom i vratiti na vatru. Kuhamo uz stalno miješanje da se krema zgusne. Dobivenu kremu prebacit ću u drugu posudu, prekriti prozirnom folijom te ostaviti da se ohladi na sobnu temperaturu. Ako je nećete pokriti folijom, kremu povremeno promiješajte. Kad se krema ohladila, pjenasto ću izraditi 100 g maslaca. Ohlađenu kremu ću kratko izmiksati da bude prozračnija. Zatim kremu u nekoliko puta dodajemo u maslac i svaki put ćemo sve dobro izmiksati. Posebno ću izraditi 250 ml vrhnja za šlag u čvrsti šlag, pa spojiti sa žutom kremom. Šlag dodajemo u više puta kako bi krema bila lijepo prozračna.
Dobivenu kremu podijelit ćemo na 3 jednaka dijela. Ohlađenom biskvitu prvo ću odrezati rubove kako bi bio ravan, pa ću i njega narezati na 3 jednaka dijela. Zatim ćemo složiti kolač. Na donji biskvit stavljamo prvi dio kreme, koju ćemo lijepo nanijeti do rubova i zagladiti. Isto ćemo ponoviti još 2 puta. Biskvit, krema, pa zadnji biskvit i zadnja krema. Na kraju ću posebno umutiti još 250 ml vrhnja za šlag te ga staviti na vrh kolača. Sve stavljam da se dobro ohladi preko noći. Kolač sam ukrasila s narezanim orasima po vrhu za ljepši izgled. Mogu vam reći da mu je okus zaista fantastičan, a ako volite kremaste kolače, svakako ga probajte. Napišite mi u komentaru kako vam se sviđa, te se pretplatite na naš kanal za još puno ukusnih recepata. Bye!